Poštovani i dragi gledatelji emisije Zapadna strana, dobar dan. U našem slatkom dnevnom boravku ovaj put mi se pridružilo još jedno novo mlado lice na hrvatskoj glazbenoj sceni koje je pažnju javnosti privuklo u jednom televizijskom šou. Riječ je o Lari Demarin, pa Lara, hvala ti puno na dolasku i dobrodošla u Zapadnu stranu. Dobar dan, hvala i pozdrav svim gledateljima. Voljela bih prvo da te svi naši gledatelji, ali ja osobno ovako malo više upoznamo, da vidimo čime se ti to baviš osim pjevanjem, pa ćemo se kasnije dotaknuti samog pjevanja. Tko je Lara Demarin? Kako bi opisala samu sebe? Osoba koja se bavi svim i svačim i koja se pronalazi u svemu i koje nikad nije dosta. Evo, ukratko. A sad čime se baš konkretno bavim? Fizioterapijom. Uh-huh. Radim u jednoj poliklinici, zapravo završavam staž. To sam studirala, zbog tog sam i u Zagrebu došla, tako da evo, nekako zacrtala sam si da to sve završim kako spada. I onda ćemo vidjeti kasnije gdje me glazba odvede, gdje me to odvede, ali evo, guram paralelno sada. Kako to uspijevaš? Pa mislim da se sve može kad se hoće. Evo, nemam neki odgovor na to pitanje. Kako si se uopće odlučila za fizioterapiju? Mislim, to je bilo sigurno prije nego što si ušla u te glazbene vode, ili? Pa glazba me uvijek prati, od malih nogu. Bilo bi čudno da ne, jer sam iz glazbene obitelji. Mm-hmm. Tako da u glazbi sam stvarno od malih nogu. A fizioterapija, nemam pojma, nije me dovoljno glazba interesirala u tom klasičnom smislu da odem na akademiju i bavim se time profesionalno kao profesor. I onda sam evo, gledala što me interesira. U međuvremenu sam izabrala fizioterapiju. Možda je glavni razlog jer sam bila slomila nogu, pa sam išla na fizioterapiju, pa sam se bavila plesom, pa sve nekako kineziterapija, nutricionizam, sve je išlo u tom nekom smjeru. Eto, na kraju sam završila ovdje. I kako je raditi kao fizioterapeut, pomagati ljudima? Pa jedan dobar osjećaj, stvarno, pogotovo kad se vidi nekakav napredak, kad na nekom krene iz ničega u nešto, mm-hmm. Tako da. Koji su ti inače hobi što ovako voliš raditi u slobodno vrijeme? Naime, evo, spomenula si sama da voliš plesati. Mm-hmm. Da, plesom sam se bavila isto tako od malih nogu. Krenula s baletom, pa ono malo lyrical jazz, contemporary, svašta nešto isprobano. I onda sam eto isto tako je ta slomljena noga bila nekakva prekretnica, odnosno nažalost završetak tog razdoblja plesnog. A inače, evo, sviram gitaricu, završila sam klavir osnovnu glazbenu školu, pa njega sam malo zanemarila iskreno, ali baš evo trenutno radim na tome, nabavljam si klavijaturu da imam doma i da se malo opet upustim u tome. A još nešto osim glazbe i plesa? Pa ne, mislim, ples sam zamijenila teretanom i to je to. Dobro, dobro. Glazbeno usmjerenje, sama si rekla da duguješ svojoj obitelji iz koje dolaziš. To je majka koja je profesorica glazbe, pa evo možeš nam više reći o tom svom porijeklu glazbenom. Da, mama je profesor klavira. Brat mi je trenutno isto akademičar, trenutno baš radi u struci. On je i teoriju završio i klavir i kompoziciju, tako da evo i skupa nešto kemijamo, mm-hmm. Pa skupa nešto pišemo. Dobro, tata je isto ono, svira gitaru i bubnjeve, ali više ovako amaterski. Ali da, nekako sve, cijela obitelj je ono, u tom nekom glazbenom duhu. Nonić svira gitaru, harmoniku. Tako. Uh-huh. Rekla si da sviraš i gitaru i klavir. S čim si nekako prvo krenula i na čemu se bolje snalaziš? S klavirom sam krenula. Uh-huh. To je baš ono od osnovna škola. A onda sam ga nekako zapustila i krenula na gitaru. Sad zašto točno, ne znam ni sama. Htjela sam isprobati nešto novo. I onda kako sam krenula s tom gitarom, onda sam se, više sam ju vježbala i onda sam se opustila čak i u neke solo nastupe, mm-hmm. s gitarom, pa možda bih rekla da se čak s gitarom više snalazim. Iako nisam poznanik nota na gitari, nego sam više ovako samo kroz privatno učilište, tako da, da, što se tiče nekakvog glazbenog gledanja, ono, da znam akorde i note, onda je to klavir. Uh-huh. Ovako je to gitara. Uh-huh. Kad si se uopće krenula baviti pjevanjem?
Pa nešto što bi izdvojila kao malo ozbiljnije je možda u 11. 12. godini. Mm-hmm. Tad su krenuli dječji pjevački festivali, pa me onda mama pogurala malo tamo, daj se prijavi, pa nema šta izgubit. Pa onda je to tako sve krenulo, mm-hmm, na pozornici baš. A onda je tu došao i Voice, veliki glazbeni show. Kako je bilo u toj konkurenciji, kako si se snašla, koliko to znači ovako za jednu novu mladu lice na hrvatskoj glazbenoj sceni? The Voice mi je donio stvarno jako, jako puno lijepih stvari i to bi izdvojila kao najprofesionalnije iskustvo do sad i preporučila bi svim glazbenicima koji se predomišljaju da ili ne, da definitivno. Jer stvarno evo, puno rade sa vama i od samih vokalnih vježbi do scenskog nastupa. Gradite samopouzdanje i dobivate sigurnost na samoj sceni, na pozornici. Non stop su okruženi kamerama da ih više uopće ne doživljavate. Ono, koliko... Jasno. Da. Evo, to bi stvarno svima preporučila i to pamtim uvijek kao najljepše iskustvo. Što misliš, može li jedno mlado novo lice na hrvatskoj glazbenoj sceni uspjeti na hrvatskoj glazbenoj sceni bez takvog šoa kao odskočne daske? Pa može, ali... izvojila bi sad evo Lu Jakelić. Ona, mm-hmm, ona se nije pojavila na nikakvim showima, a izdala je album samostalni i toliko je dobro ide i stvarno mislim da se može ako si dovoljno talentiran i dovoljno uporan. Ali definitivno bi nekakav takav show bio jako dobra i promocija i evo rad na sebi. Tako da, sve jedno preporučam. Kako bi ostao tvoj odnos sa žirijem, s kolegama iz showa? Pa sa žirijem ne toliko, iskreno nismo se ni družili baš, mm-hmm, toliko, ali s kolegama evo, imam još uvijek ono, velika prijateljstva koja su ostala i koja su se tad stvorila. Mm-hmm. Ono što me još zanima, kad smo već krećemo se oko hrvatske glazbene scene, zanima me na koga se nekako ugledaš, u kome vidiš svoje uzore na hrvatskoj sceni, ali i vani? Vani bi to definitivno bila Alicia Keys. Mm-hmm. Nju pratim od uvijek i definitivno je taj nekakav moj džin stil. Malo i potičeš na nju. O, hvala. to je, da, definitivno stil, odnosno put kojim želim ići, taj nekakav žanr. Izdvojila bi još možda Beyoncé, jer kad gledam njene nastupe, mi djeluju nestvarno koliko, mm-hmm, ta žena svašta može. Od naše scene, definitivno Vana, Giboni. Mm-hmm. Možda u njima vidiš neke potencijalne duete za neku tvoju karijeru koja je pred tobom. Da bar, to bi bilo jako lijepo. Zanima me također, kad smo već kod hrvatske glazbene scene, što kažeš na današnju hrvatsku glazbenu scenu? Što privlači publiku i treba li se glazbenik mijenjati kako bi zadržao nekakav svoj status na sceni? Pa mislim da se baš ne bi trebao mijenjati, nego baš ostati svoj i ići onom čemu teže, odnosno ono što najviše voli. Mm-hmm. Ja sam isto malo riskantno ušla u taj nekakav R&B stil, jer rijetko ko, osim, na primjer, evo, Ivana Kindle, Saša Lozar, njih isto izdvajam kao jako, mm-hmm, dobre glazbenike. Rijetko ko se upušta u takav stil, ali mislim da je baš to čar svega što... S čime počneš, mislim da bi to samo trebalo nadograđivati, a ne sad mijenjati i isprobavati sve i svašta. Uh-huh, uh-huh. Kad interpretiraš druge, a to si radila znači, i u Voice-u i vjerojatno i prije, i nastavljaš i dalje raditi jer smo čuli za nekakve dobre obrade, na koga se nekako više referiraš, kako biraš pjesme? Kako biram pjesme? nisam baš razumjela pitanje. Znači, kada ideš interpretirati nekoga, kako da biraš pjesmu? Kako znaš da će neka pjesma baš tebi pristajati, a neka druga neće? Pa sve stvar probe nekako. Mislim, okej, prvenstveno moram mi se pjesma svidjeti. Mm-hmm. I moram znati da ju mogu izvesti. Mislim, ne bih rekla da se sve može izvesti, da sve može izvesti svako. A kako prepoznat to, mislim da je samo stvar prakse i probavanja. Mm-hmm. Mm-hmm. Jel se možda vidiš u izvedbi neke pjesme Maje Šuput ili ne znam, kog bi mogla još staviti
ovak, kako se zove, no, Lidija Bačić, Lidija i tako Bačić. Dalje. Takav pa, stil. Iskreno, već sam i probala to, zato što sam nekad i pjevala i na svadbama, tako da sam isprobala stvarno svašta, ali definitivno nije to taj osjećaj na sceni, nije to u čemu se pronalazim. Puno rađe biram neki drugi stil. Znači, još smo došli do jedne interesantne informacije o tebi, pa pjevala sam na svadbama, pa daj nam malo više o tom razdoblju. A to je dosta kratko trajalo, jer evo, baš zato što se nisam baš pronašla u tome. Ali inače sam osoba koja voli izazove, koja voli isprobacije i svašta, pa sam eto, htjela i to. I kako je bilo? Možda malo više okej, taj osjećaj kad staneš među sve te silne ljude, ali opet je to nešto privatno, nije onako javno kao u areni ili tako negdje, kakav je osjećaj? Pa dobar je osjećaj sve do trenutka kada ne krenu glazbene želje i onda ajde ispunite ovo i onda ojoj, ali to ne znam šta ću sad. Ali eto, zanimljivo je u svakom slučaju. Bili se vratila tome opet? Pa baš profesionalno ne, tipa tu i tamo da negdje moram uletit, onda da, ali ne bi se htjela time baviti isključivo. Ok. Također već za dulje vrijeme surađuju s producentom Hit Recordsa Mihajlom Blumom, pa me zanima kako je došlo do te suradnje. Naime, sve ste oduševili remiksom jednog poznatog svjetskog hita, pa o čemu je riječ? Stvar je od Dua Lipe, pjesma Thinking About You. Kako je došlo do te pjesme, iskreno niti se sama ne sjećam. Dua Lipa je tad tek zapravo krenula u nešto što smo i mi čuli na našoj sceni. A s Blumom surađujem zapravo od samog Voice-a. On se meni bio javio tom prilikom. I tad smo se upoznali i krenuli u nekakvu, ono, nekakve male suradnice. Pa evo, i taj cover je jedna od tih suradnji. Ne znam, to bi objasnila kao jako spontano sve odvijanje. Uopće nema nekakvog određenog toka. Dolazimo do onog glavnog zbog čega si zapravo i ovdje, a to je tvoj prvi samostalni single. Zanima me o čemu i kakav je osjećaj imati prvu pjesmu? Prvu, da, autorsku pjesmu. Da, jako, jako zanimljiv osjećaj. I pogotovo kad dobijem povratne informacije od ljudi i da se ljudima to sviđa, definitivno me ispunjava. Da. Bio je ono velik korak zapravo uopće krenuti u tom nekom autorskom stranom. Stranom, da. Jer sam prvenstveno izvođač, tako da to je isto bio jedan novi korak. Pjesma se zove Uz tebe. O čemu je, približi nam je malo? Posvećena je dečku uz kojeg se eto, osjećam sretno gdje god bila. I pjesma zapravo baš govori o mojim odlascima, odnosno dolascima, Zagreb, inače sam iz Pule. Tako da non stop putujem i ta daljina onda nekad pogodi osobu, pa mislim da je time i bila inspirirana. Sam ja bila inspirirana kad sam ju pisala. Tako je nastao tekst. A glazba, eto isto tako sam došla do Bluma, iznijela mu ideju, pokazala tekst i on je rekao može, nešto ćemo napraviti. Sviđalo mu se i isto tako smo nekako spontano, on krenuo harmice, ja krenula pjevati, on da, može, i onda smo samo tako nadograđivali. Onda je on to sve naravno aranžmanski zaokružio cijelu priču. Zvuči kao da ste to zaista brzo napravili, ali koliko je trajalo nastajanje singla? Tekst je nastao... Od tog pisanja teksta, da, pa do... Pa skoro godinu dana zapravo, da. Tekst je nastao proljeće 2019. I tad je krenula realizacija glazbe, ali onda kako to preko ljeta to sve nisam ni bila u Zagrebu, pa se to sve malo dužilo, pa onda dok se snimio spot, pa onda kad je padala kiša pa se spot odgađao, pa da, na kraju je cijela priča malo se odužila. Ali stvar je u tome što smo Mihael i ja perfekcionisti što se tiče nekakvih finesa aranžmanskih, tako da i stilskih. Mislim da je to isto malo namuzelo vremena. Također, spomenula si da si za svoj prvi singal napisala tekst, pa me zanima, pišeš li inače i otkud crpiš inspiraciju? Pisala sam i kao mlađa, ali na engleskom jeziku. I imam dosta tekstova na engleskom jeziku, možda ih izrealiziram jednom, ali nekako sam shvatila da
da bi baš bio izazov u tom stilu pisati na hrvatskom, prva stvar, a druga stvar, na hrvatskoj sceni ne znam bi li uspjela uopće sa engleskim pjesmama, tako da sam se eto krenula onda u tom hrvatskom, na hrvatskom jeziku pisati, pa rekla... Neka si da si u prvom singlu inspiraciju povukla od dečka, posvećena je njemu, a otkud inače crpiš inspiraciju za ostale radove? Uglavnom su to uvijek nekakve situacije koje jako emocionalno djeluju na mene. Tako da, rijetko kad se desilo da nisam bila inspirirana nekakvim događajem ili osobom, da je pjesma samo tako nastala. Dakle, to je uglavnom emocionalno stanje, da li tuge, da li sreće. Tu je popratni spot novog singla koji ćemo također moći vidjeti u današnjoj emisiji. Tko je sve radio na spotu, što u njemu možemo vidjeti? Snimatelj je Hrvoje Banić. On je cijelu situaciju stvarao jako veselom i bilo jako pozitivno zbog njega. A tko sudjeluje u spotu, to su Diego Sikiera i Lara Capelotto, plesači. Lara je iz Pule, moja prijateljica koja mi je od uvijek bila plesni uzor. Bili smo u istom plesnom klubu i uvijek kad bi nju vidjela da pleše, nekako znala sam čim sam si rekla evo želim plesačicu u spotu, nju sam pikirala. I Diego Sikiera koji je stvarno evo, već vrhunski plesač koji surađuje sa stvarno puno ljudi i koji je već jako profesionalan. I nekako sam spojila njih dvoje i dobili su tu kemiju koju smo tražili. To su bile probice u studiju, pa smišljanje njegovog dijela, njenog dijela. Na kraju to naravno bilo je malo izimprovizirano dok se snimalo, jer je eto, spletom okolnosti sve snimano, trebalo je sve snimano biti u Puli, ali na kraju je to snimano i Zagrebu i u Puli. Na kraju sam stvarno jako zadovoljna kako to sve ispalo. Ovoga, klavir koji se nalazi u spotu, to je zapravo tatina ideja, jer ja sam bila pričala kako bih htjela da brat svira klavir, pošto on svira i na snimci. Pa onda je bilo, pa neće biti jasno ako ovaj svira klavir, ti pjevaš, njih dvoje plešu, kako ćemo to? E, pa ti ćeš svirat klavir. I onda sam bila jednom prilikom za ručkom rekla kako bih voljela da to bude scenično i da to bude nekakva klavir na plaži, ali kako je to nemoguće i moj tata kaže kako je nemoguće, sve je moguće. I onda on to malo evo, potego ovoga, pa je Bruna Krajcar nam je na kraju mamin prijatelj posudio klavir i mislim da je to stvarno zapečatilo cijelu priču. Mislim da je, cijeli spot zbog toga još dobio. Ja vrlo čekam da pogledamo spot, ali prije nego što ga pogledamo, zanima me osim u našoj emisiji gdje još predstavljaš novu pjesmu, gdje nastupaš? Inače sam nastupala petkom u jednom restoranu s njim rečime u Spare Ribsu na Rudešu. I to je bila jedna stalna svirka ovoga koja je trebala potrajati do ljeta, sad spletom okolnosti ne znam hoće li. Inače surađujem i sa Matijom Cvekom kao back vokal. Tako da evo, može nas se svugdje čuti, ali uglavnom je to objavljeno na društvenim mrežama, pa eto, tako ljudi mogu saznati. Kad sam već kod društvenih mreža, vidjela sam na tvom Facebooku i da si prije svog prvog singla dosta nastupala, pa osim u Rudešu, vidjela sam da si bila dosta i na moru pjevala, pa evo, možeš nam malo o tome ispričati. Pa evo, pošto sam iz Pule, onda sam s Arena Turistom surađivala. Dakle, razni hoteli i restorani u Puli i okolici, Medulin, Fažana. Tako da sam da, cijelu sezonu, zapravo zadnje dvije sezone je to bilo skoro svaki dan cirka. U kombinaciji sa gitaristom, u kombinaciji s bratom na klavijaturama, u kombinaciji sa bendom. Tako da... Dobro si to spojila, znači ugodno s korisnim, ono cijelo ljeto na moru, nas tu pjevaš, pa se kupaš, pa usunčaš, pa uživaš. Da, da, da. Zanima me također, evo, nekakva tvoja želja gdje bi voljela nastupati. Sad vidimo gdje si inače kećeš u kakvim krugovima, pa ovaj, gdje si možda vidiš u nekoj skorijoj budućnosti da nastupaš. Pa voljela bih da te svirke koje su po restoranima ipak postanu nekako malo... malo fokusiranije na same svirače, jer ovo je više ovako pozadinska glazba, pa voljela bih da imamo baš nekakav svoj koncertić. To je nekakav, evo, skori cilj, nadam se. Spomenuli smo Bili Banović i Bonija za moguće duete u budućnosti koje bi ti htjela, ali ove, s kime se možda vidiš da ti je ovako vokalno sličan, da se pašete po glazbenom nekakvom ukusu, da bi mogli napraviti zajedno nešto u budućnosti?
Možda netko od ovih novih mladih nada zajedno kao ti. Pa onda bi izvela definitivno Matija Cveka. I da, jer njegov način pisanja i pogotovo njegovi tekstovi, ali evo, sve ukupno, evo, i on isto ima taj nekakav R&B prizvuk. Voljela bih to isto ovoga, isprobati, da, ispojiti. A ništa, da ćemo Matiju sljedeću emisiju pozvati i Matiju Cveka, pa možda nešto bude od toga na kraju. Iako se tek upoznajemo s tvojim novim singlom, prvim singlom Uz tebe, zanima me radiš li na novim stvarima već? Da. Trenutno baš radimo na drugom singlu koji je, neću otkriti još ime, ali što se tiče same tematike, dosta drugčiji od ovog prvog. Mm-hmm. I moram napomenuti, nije se ništa desilo što se tiče emocionalnog stanja, aha, nego jednostavno to je nastalo još prije, pa eto sad i realiziramo. Kada očekuješ da će izaći van? Nisam sigurna. Najvjerojatnije nakon ljeta. Mm-hmm. Znači, sad si se malo požurila u stvaranju, možda će sada samo ići single za singlom van, pa kad možemo očekivati album Prvijenac? Ajoj. Dobro, vjerujem da ti to velika želja. Pa je, ali nije mi još u nekom skorom planu. Ima do toga. Imamo, mislim, ipak moraš fizioterapiju uskladiti. Pa da. Pa... Dobro, zanima me također, kad već pričamo i o fizioterapiji, i pričamo o tom pjevanju, i plesu, i sviranju, kako izgleda tvoj jedan radni dan? Pa od kad sam počela raditi, to je onda uglavnom, ujutro sam na poslu, pa onda popodne uglavnom proba, do dvije probe dnevno, i evo na večer svirka. To je nekako, ajmo reći, regularno. A sad, kad stignem jest, ne znam ni sama. Dobro, a rekao si nutricionizam, sve se to nekako ubraja u tvoju nekakvu životnu perspektivu, pa me zanima kako se inače hraniš, kako živiš? Trudim se, naravno, što zdravije. Iako prije sam možda radila grešku i bila sam baš jako striktna i izbacivala sam nekakve namirnice, onda sam skužila da to uopće nije poanta, nego održati nekakvu liniju i zdravo tijelo, pa sam... ništa si ne uskraćujem, samo sam umjerena i raznolika. Evo, takva mi je prehrana. Dobro, raznolika, što to znači? Pa nije da se striktno držim, neću jesti, ne znam, kruh ili cheeseburgere, nego stvarno jedem sve, i čokolade, i šta god mi se jede, jedem. Dobro, ja ne znam kako ti uspijevaš, možda nešto u toj teretani koju si spomenula, ali evo, da. Moram pisati da super izgledaš, pa evo, možda smo našli neke ovako savjete u Lalinoj priči kako bismo mogli održati liniju u budućnosti. Zanima me što očekuješ od svoje karijere, kako bih htjela da ona teče? Teško pitanje. Mislim da sam još početnik, da sam tek krenula u sve to, da nemam još nekakve velike ciljeve. Voljela bi da evo sve kreće nekim svojim tokom i da se sve odvija spontano. Jel se možda vidiš jednog dana da nisi više u fizioterapiji, u toj priči oko fizioterapije, nego da si samo na glazbenoj sceni? Ne znam, možda. Mislim, do sad je to sve teklo paralelno i ne vidim razlog zašto bi se to odvojilo jedno od drugoga, ali ko zna. Ovisi gdje me glazba odveze. Moram te još pitati, s obzirom da imaš glazbenu obitelj, kako oni reagiraju na tvoje uspjehe, na to tvoje spajanje jednog posla s drugim? Pa njima to zapravo ništa nije novo, jer sam od uvijek tako bila na sve strane, ali definitivno su ponosni, imam veliku podršku od njih. Uh-huh. Eto, hvala ti puno, Lara, na dolasku. Hvala na pozivu. Nadam se da ćemo se vidjeti uskoro kada bude neki novi single ili na kraju krajeva kada bude album Prvijenac. Vjerujem da ćeš ti sad zapeti i to brzo napraviti. Hvala. Ništa, Lara, još jedan put i hvala. Poštovani dragi gledatelji, bilo je to novo mlado lice hrvatske glazbene scene, Lara Demarin, koja ima prvi single u svojim rukama svjetske produkcije, ništa manje od toga, a u kojem možete uživati u narednim minutama. Ostavljam vas uz Laru Demarin i pjesmu Uz tebe. Uživajte i pozdrav do iduće zapadne strane. S tobom nestajem, vodiš me u novi svijet. Tamo gdje svaki ton pjesma postaje. Moja sreća u tijelu.